Lovište zaštitara udaljeno je samo desetak metara od mjesta pljačke, a njih ima samo dva. Oni su istodobno i čuvari sefova i vode nadzorni centar tvrtke. Oni, dakle, zaključuje glas koji ih motri, zapisničar slike, nadziru sami sebe. Lako je, dakle, krasti u zemlji u kojoj si i kadija i pozornik i tat. Prisjećam vas, ovo je pisano samo prije 20 godina. U posljednjem ciklusu, koji se danas čita i kao najava za potop Varteksa, u drugoj smrti Nade Dimić, mali oglasi, se zove ciklus, pišući o štrajku u tvornici dugmeta, Paljetak evocira prostor Nade Antonija Gramšija, koji je tvrdio kako se i štrajk može pretvoriti u umjetnički performans. Može, pod uvjetom da Nada nije umrla. Ali u tvornici dugmeta ne stanuje Nada. Dijagnosticira se nestanak moći socijalne korekcije. Štrajk ovdje nije estetiziran zato jer je socijalno dinamičan, on je najprije karikiran jer je depersonaliziran, socijalno umrtvljen i time i svijeta koji za njega nehaje odmaknut u svijet estetike. Ne kao filozofijske discipline, kao prostora prelijepe beskorisnosti čija neupotrebljivost omogućuje stilu da na listu papira ostane kao cijela mu pjesma sam. Sam kao i štrajk, kao moguće mjesto za promjenu kojega je iz sebe izbacila. Paljetkova, dva desetljeća stara poetizirana kritika društva, dotiče se i struktura institucije duha. U pjesmi Ispovjed piše o svećeniku koji je ucjenjivao vjernike koji su se kod njega ispovjedali tražeći novac za šutnju. Jednom prijavljen nadležnom episkopu, pop je taj povučen iz službe. Odabrao je, čini se, krivi zločin. Dirnuo se u novac. Da je posegnuo za strastima pedofilije, možda bi svršio u tišini. Na jednome od vas, ovaj odabir građe za govor u Luki doći će kao iznenađenje, neprimjeren, odviše partikularan, a tipično za govor o Paljetku u prigodi oproštaja i najavi susreta s već pročitanim. Ali za njega sam se odlučio upravo iz istih razloga. Zapravo, kao što sam rekao na početku, pukim slučajem. Knjiga Crna kronika do mene je došla dok sam čitao meni osobno najbolji Paljetkov malopovijesni i protupovijesni roman o Marinu Držiću. Pisan tako da, završit ću s filozofom s kojim sam započeo, s Aristotelom, rukom pisara koji umače pero u tintarnicu uma za priliku Marina od Držića posuđenog i kao takva, čitana istovremeno, bila je u isti čas i pljuska meni kao čitatelju, koji je listajući crnilo kronike, jednu drugu tintu, onako pisanu krvlju, umakao u zaum i bezum neodgodivo i nužno potrebnim pljuskama društvenom ukusu. Hvala ti, Luko, za svaki redak pisma. Zapravo ova knjiga Crna kronika je mene približila Luku Paljetku. Ne znam koliko sati smo u kafiću škola u Dubrovniku pričali upravo o toj knjizi, o Crnoj kronici. I sada, na početku je bio citiran Dragan Markovina i pitalo se da li je Luko nacionalist, da li je Luko internacionalist, da li je... Mene Luko podsjeća na onu Helderlinovu pjesmu o Napoleonu, kaže, ma nestane on u sud, nestane on u pjesmu, on živi i djeluje u svijetu. E sad, pošto mi je ta knjiga bila poklonjena, da se poklonjenoj knjizi ne gleda konju pod rep, govori i zaključna pjesma o grupaciji ljudi kojoj i sam, a ne samo ja, od nas ovdje povremeno pripadam. Ja bih za kraj pročitao, opet pred Radom Šerbedžijom, pjesmu Hrvatski pjesnici Luke Paljetka. To je pjesma iz knjige Nevidljiva zastava, za koju je Luko 2007. dobio nagradu Josip Sever, a 2008. mu je udruga Jutra poezije objavila ovu knjigu. I ide ovako. Hrvatski pjesnici su hrvatski pjesnici i u tome je problem. Da su to francuski pjesnici, sve bi bilo u redu, ne bi se gnjavili s pravopisom, ne bi se mučili sa SS Krančevićem, imali bi Baudelaira i Faunovo popodne za uzor, a ne starca Milovana, jer njega pjevali bi uz gusle mladoga Merimea.
bili bi u Parizu, a ne u Zagrebu i ne bi ulazili i izlazili kao iz lifta iz svoga društva. Svaki bi svoje društvo imao, sous le ciel de Paris, à la belle étoile, pjevali bi zajedno Marseljezu i rušili Bastilje i ne bi pod rep konju gledali, nego pili konjak bi i na njemu jahali bi kroz lijepu njihovu. Imali bi vikendice u Kanu, a ne na Krku, Braču i drugim otocima na koje gol kad dođeš i odeš gol, de gol bio bi im general, a ne kaplar, zna se. Mogli umljet bi na mostu Mirabeau, prevedeni bi bili preko vode velike, a ne preko kapaljke, vikali bi svi u glas Vive la France. Hrvatski pjesnici su hrvatski pjesnici i u tome je problem veliki. Le grand problème. Vidim da većina imala zapisane zapravo svoje večerašnje govore. I ja bih vas molio da mi, ako možete, dostavite u toku sljedećih tjedan dana svoje tekstove, pa ćemo objaviti jedan temat o Luku Paljetku, budući da uskoro izlazi ljetni broj časopisa Knjižna Republika, gdje bih rado da budu zastupljeni ovi tekstovi koji su već razgovoreni. A vidim u publici nekoliko ljudi koji su dobro poznavali Luku. Luka, Željka, jel bi ti rekla dvije rečenice? Sve što sam ja imala reći, već je rečeno. A to je o odnosu informelnog pristupa izražavanju i zatvorene forme, odnosno dobro. Nemam što reći, ja sam u knjizi Ljubičaste kiše nešto napisala u životu i to što sam napisala završava jednim sonetom posvećenim Paljetku. Međutim, evo kako je moja biblioteka vrlo neuredna, a bibliografije nemam, tako to nisam uspjela naći, bila bih rado donijela. Dobro, a ako budeš... Godinama izmjenjivali smo lijepe misli. Nemam ništa posebno osim dubokog poštovanja, radosti koju osjetim uvijek kad to čitam, kad ga čitam. Urbanizam njegove poezije s tim čudesnim anžambmanima je nešto, eto, nešto trajno, nešto što u svakom slučaju Luko ima dobro sudbinu. Hvala. Rade, imaš ti možda nešto? Ne. Dobro, ja vam zahvaljujem svima. Mislim da bi... Već je u ime nas koji se bavimo kazalištom. Od rane mladosti pamtim Luku Paljetka kao jednog tako posebnog. Kao jednog posebnog čovjeka, sve talent, kako se njih kaže, multitalentiran, za sve, i veselog, i radosnog, i tužnog, čovjek koji je znao za svire gitaru, čovjeka koji je znao napisati pjesmu u hipu, čovjeka koji je volio teatar duboko, i čovjeka koji smo se svi mi divili. Ne samo njegovoj literaturi i umijeću, nego i njegovom, kako smo rekli, renesansnom, a meni se ovo sviđa, koji je to rekao, barokno umijeću. Da. I slika. Hvala ti. Ima li netko još? Večera se dosta govorilo, mislim da se lijepo govorilo, da bi Luko bio zadovoljan. Na neki način, neki mali dug svoje smo odužili prema njemu. Ja bih vas još jednom zamolio, vi koji imate tekstove, priložite mi, pošaljite mi mailom, možda i netko od vas koji osjeća neku vrstu duga, i to vidim i Jarka koji je po nekoj dubrovačkoj vezi,
dakle, ljudi koji, ovaj, postoje ljudi koji i u publici koji su poznavali Luka, ovaj, dobro, i drago mi je da smo se unatoč vremenskim nepogodama, ovaj, okupili i obilježili ovaj odlazak velikog pjesnika Luka Paljetka. Hvala svima i adio Luka. Luki bi bilo drago da malo grisnemo i popijemo, ali je bilo došlo u knježnicu, pa ne znam da je to ono.